Općina Viškovo pokrenula je projekt izgradnje kuće Halubajskega zvončara. Neposredno uz igralište Halubjan niknuće objekt koji će na jednom mjestu prezentirati i objediniti sve aspekte zvončarske tradicije. Jedan je to od pet ključnih strateških projekata općine pokrenut sa svrhom očuvanja i popularizacije kulturne baštine Viškova i tradicije zvončara. Halubajski zvončari su ponos našeg kraja i predstavljaju bogato kulturno nasljeđe, kaže načelnica općine Viškovo. Smatramo da zapravo ovakvim jednim domom, jednim postavom ćemo doprinijeti kako zapravo okupljanju zvončara na jednom mjestu, a tako zapravo kako prezentirati na moderan način posjetiteljima kulturnu baštinu našeg kraja. Općina Viškovo se može pohvaliti s tri vrijedna nematerijalna kulturna dobra upisana na UNESCO-ovu reprezentativnu listu nematerijalne kulturne baštine. To su godišnji pokladni obhod zvončara s područja Kastavštine, dvoglasje tjesnih intervala Istre i Hrvatskog primorja te umijeće suhozidne gradnje. Upravo ta baština predstavlja bogatstvo koje treba prezentirati svim posjetiteljima općine. I ovako nešto zapravo je na ponos općine Viškovo, Halubja, ali isto tako puno šire, Primorsko-goranske županije i općenito u Hrvatskoj. I smatram zapravo da u realizaciji ovog projekta je bitno uključiti što više partnera, prvenstveno Primorsko-goransku županiju, Ministarstvo turizma, Ministarstvo kulture, svih nas koji možemo učiniti da ovaj projekt zaživi čim prije. Kuća Halubajskega zvončara bit će izgrađena neposredno uz sportsko-rekreacijsku zonu Halubjan, a zauzet će gotovo 4000 četvornih metara. Projektna dokumentacija je gotova, dobivena je građevinska dozvola te je otkupljeno zemljište, a već je izgrađena i pristupna cesta. Čeka se još samo raspisivanje natječaja iz europskih fondova iz kojih će se sufinancirati projekt vrijedan 35 milijuna kuna. Sredstva koja su rezervirana u okviru urbane aglomeracije iznose nešto više od 7 milijuna kuna. Naravno, da li ćemo ih ostvariti u tom iznosu, da li će aplikacija uopće proći, biti će poznato po zaključenju natječaja. Kako bi se cjelokupna financijska konstrukcija zaokružila, projekt će se sufinancirati kreditnim zaduženjem općine Viškovo, sredstvima resornih ministarstava, kulture i turizma te Hrvatske turističke zajednice. Promociju kulturno-povijesne baštine podržala je i Primorsko-goranska županija. Naravno da Primorsko-goranska županija podržava sve te projekte koje želi provesti općina Viškovo i da su i njihov značaj, kao što ste i rekli, puno širi od granica općine Viškovo. Mi ćemo u svakom slučaju biti stručna podrška općini Viškovo, a ukoliko bude mogućnosti i dati svoj financijski udio, ali naravno ovisi o tome kada će i u kojim uvjetima projekt biti realiziran. Projektom je predviđeno i uređenje vanjskog prostora koji će imati funkciju izložbe s tematskim i etnografskim parkom sa skulpturama te uređenje dječjeg igrališta koje će također biti u duhu zvončarske tradicije. U svim tim aktivnostima sudjelovao jedan širokni projektni tim na čelu sa doktoricom Lidijom Nikočević, zatim je tu studio klinika iz Zagreba koji je radio stalni postav, kuća Capital Inc. Koja je radila građevinski projekt. Kuća je projektirana u suvremenom arhitektonskom stilu, a primijenit će se i tradicijski elementi gradnje kako bi se postigla usklađenost sa krajolikom i okolnom gradnjom. Ono što je važno reći, dakle, kuća je zamišljena ne kao kuća muzejskog tipa, nego kao kuća u kojoj bi se zapravo cijeli dan trebalo događati nešto. Dakle, prvenstveno u tom smislu mislimo da imamo prostor koji će biti rezerviran za rad udruge Halubajskih zvončara. Zatim imamo ugostiteljski dio koji je isto tako zamišljen, koji će raditi praktički cijeli dan. Taj park u kojem očekujemo da će građani Viškova, ali i naši posjetitelji koristiti svoje slobodno vrijeme. Sam postav bit će podijeljen u dvije cjeline. U prvom dijelu će se izložbe upoznati kako se živjelo u ovom kraju, i što je to natrirodno, odnosno na koji način je zapravo nastala ta tradicija zvončara i njihovog ophoda. A u drugom dijelu izložbe, u drugom dijelu postava, govorimo o zvončarima u suvremenom, u današnjem svijetu. On se radno zove zvončari i društvo. Dakle, tu govorimo o tome kako oni danas žive, ko su zapravo zvončari, predstavljamo ih u njihovom svakodnevnom životu i u vrijeme pusta.
Bit će to spoj suvremene multimedijalne izložbe i klasičnog postava uz puno interaktivnog sadržaja. Što mislim da će biti zanimljivo svim našim posjetiteljima, najviše zapravo djeci, dakle, zamišljeno je dakle, na određenim dakle, dijelovima izložbe će zapravo svako moći kreirati nekakvu svoju masku, recimo za primjer moće spaliti i kreirati svog pusta, moće dakle, osjetiti dakle, u živom prostoru što znači biti dio zvončarskog kola. Kuća Halubajskega zvončara svakako je dio novih tendencija u interpretiranju zavičajnih kultura, a zvončari su njena glavna i osnovna tema. Projekt ukazuje na značaj nematerijalne kulturne baštine, a autorica stalnog postava ističe ulogu lokalne zajednice nositelja cijelog tog kulturnog dobra, a to su Halubajski zvončari, ali i cijela zajednica. I mislim da je za njih presudno zapravo da se tako jedna institucija osnuje, upravo zato što danas je sve teže prosljeđivati taj običaj iz generacije na generaciju u sredini koja je heterogena, u kojoj živi stanovništvo vrlo različitog porijekla i gdje zapravo to područje postaje svojevrsno predgrađe Rijeke. Kuća će biti prostor gdje će se običaj moći komunicirati i unutar same zajednice, a zahvaljujući novim muzejskim tehnikama koji se primjenjuju u komuniciranju takvih sadržaja, svi će posjetitelji dobiti važan osjećaj sudjelovanja u njima, odnosno bit će to mjesto gdje će se konceptualno komunicirati sadržaj. Posjetitelji će moći do neke mjere iskusiti tu atmosferu, dakle osjetiti se do neke mjere uključeni, jer će biti puno tih interaktivnih načina koji će ih na taj način involvirati. Dakle, ići će se na tu kvalitetu doživljaja, ali time neće nimalo patiti ta sadržajna strana koja će biti vrlo, vrlo informativna. Ideja o mjestu na kojem bi zvončari objedinili svoju zbirku, muzej, te dobili prostor za sve svoje aktivnosti postoji već niz godina. Puno vremena se već govori o kruge zvončari o toj kuće. U početku je ona bila zamišljena u jednim skromnijem izdanju, međutim, dugo je vremena pasalo od kad smo počeli govoriti dok se krenulo ova realizaciju. Zbilje jedan veli objekt kapitalan koji će biti od vele, nama će biti od koristi i pomoći jer ćemo imati jedan prostor kada ćemo se moći družiti, kada ćemo moći obavljati svoje aktivnosti jer naša aktivnost ne traje samo tijekom pusta nego tijekom cijele leta. Udruga Halubajski zvončari broji 500 članova od kojih je 200 djece. Trenutno djeluje u prostoru koji im je dodijelila općina, ali im je za rad premalen. Kroz dugi niz godina svojeg djelovanja i gostovanja po cijeloj Europi skupilo se mnoštvo poklona, suvenira i donacija koje bi željeli izložiti javnosti. Tu su suvenir koji su stari po 20-30 let, donacije, ljudi ovega kraja koji su u jednom momentu osjetili da bi ne šteli da društvu. Tako da bi to bilo u svakom slučaju lijep prostor kada bi mogli to se pokazati da ljudi vide i da ipak ne misle da smo to nekamo hitili tja, nego to sada je tamo skladišteno i čuvamo. O ovakvoj se kući počelo pričati još prije 20 godina, kaže gospodin Frlan, koji je već 15 godina uz onu redovnu i u takozvanoj zvončarskoj mirovini. Uvijek se je govorilo, evo prihaja temu taj kraj, taj početak kada će se to storiti. I mene će biti jako drago, valjda ću ja to doživjeti da budem tu prisutan kad bude bilo otvorenje. I njegov kolega koji je također prije 10 godina status aktivnog zvončara zamijenio onim počasnim, s veseljem gleda na izgradnju ovog objekta. Lepo je to i to je rabilo početveće. To je rabilo početveće, ja se puno govori. Najprve smo mi me sobom govorili. Kad bit će vjerujem lepo i ako dožive imamo na otvorenje da i to vidimo. Nepobitna je činjenica da sve veći broj turista želi upoznati lokalnu kulturu i tradiciju područja koja posjećuje. Općina Viškovo prepoznala je upravo kulturni turizam kao nešto što će privući turiste i posjetitelje u njihov kraj, pa osim izgradnje ovog objekta priprema još jedan projekt. Još jedan bitan projekt je izgradnja muzeja, audio muzeja Ivana Matetića Roningova i to su zapravo dva projekta koja će u budućnosti djelovati sinergijski i na takav način zapravo dotaknuti nišu turista koje zanima upravo kultura,
baština, tradicija. Očekujemo da ćemo postati zaista poznati i da ćemo se uvrstiti na tu kulturnu pozornicu svijeta, a naravno da očekujemo pomoć i Ministarstva turizma, Ministarstva kulture i svih onih koji mogu doprinijeti da tako jedan visoko atraktivan proizvod ugleda svjetlo dana. Kuća halubajskega zvončara projekt je koji će prikazati ne samo tradiciju zvončara i obahajanja, nego i tradiciju ovoga kraja, običaje, način na koji se nekad živjelo, ali i stvoriti novi specifični turistički proizvod koji će zasigurno po svojoj važnosti prerasti granice općine Viškovo, Primorsko-goranske županije, ali i Hrvatske.